To bi trebali znati svi budući naraštaji ove države o događaju koji je promijenio život ne samo hrvatskog istoka, nego cijele Hrvatske. O masakru 12 hrvatskih redarstvenika u Borovu selu 2. svibnja 1991. godine. U presici s Biljanom Pavlović govori počasni predsjednik Udruge specijalne policije i predsjednik Udruge specijalne policije Domovinskog rata Krpelji Vinkovci Stevo Culej. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro nam došli, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju koju smo posvetili mučki ubijenim hrvatskim redarstvenicima u Borovu selu. Ostanite s nama do kraja emisije. Doista ćemo pokušati dati do znanja koliko je važno da naraštaj ove države koji dolaze znaju pravu istinu o Domovinskom ratu, a prava istina uvijek mora biti zasnovana na činjenicama, a naravno činjenice potkrijepiti dokumenti. Još jednom dobro nam došli, gospodine Culej. Dobro večer vama, dobro nam došli. Dobro večer vama, vašoj televiziji i svim gledateljima koji će pogledati ovaj nastup. Kad sam sad uvodno rekla koliko je važni ti dokumenti, činjenice i sve ostalo, sjetit ćemo se vas od prije više godina, pa posebice onih poratnih godina, i možda malo prizvati sjećanje kako i na koji način ste vi govorili o ovome događaju. A za razliku od onoga što ćemo možda sada u sljedećim minutama i u ovoj emisiji čuti. Slažete se sa mnom? Naravno da se slažem, jer nakon proteka vremena od 30 godina i nakon niza dokumenata i svjedočenja do kojih sam došao tijekom istrage o Borovu selu, u događaju 2.5.1991. godine, pa nakon suradnje sa Memorijalnim dokumentacijskim centrom na čelu sa Ante Nazorom i njegovim pomoćnikom Matom Rupićem, koji je ujedno i autor knjige, koje sam ja nakladnik i priređivač, dakle, svih dokumenata, mogu reći da je prošlo vrijeme emocija, ostrašćivanja i svega. Ostala je samo istina, suha istina, nepatvorena istina, zbog događaja da se ne zaboravi što se tamo dogodilo, tko su bili akteri, dakle oni koji su organizirali kompletno taj događaj, a i ono što se i dan danas o tom događaju ne zna. Dakle, bitni su dokumenti i vrijeme je da se istina u pravom obliku, ma kako, kome odgovarala ili ne, prikaže. Uvodno, znam da ne pričate o privatnom životu, no s obzirom da je vaš mlađi brat, nažalost, jedan od 12-orice hrvatskih redarstvenika mučki ubijenih u Borovu selu, ipak bih vas htjela uvodno pitati, kako je vaše djetinjstvo bilo? O čemu ste vi kao dječaci maštali? Što ste mislili da ćete jednoga dana biti? Živjeli ste u svojoj Jarmini jednim uobičajenim životom primjerenim, evo, za te godine i za takvo mjesto? Tipična radnička obitelj iz prošlog sustava u jednom malom naselju u naselju, u jednoj ulici, ja mogu zvati radnička ulica, gdje je tipske kućice u ono vrijeme, sve doseljenici Hrvatskog Zagorja, Bosne, Hercegovine, Dalmacije, sa svih strana i Srbije od svakale, gdje smo manji dio, gdje smo svi živjeli u jednom suživotu, gdje je svako živio na svoj način, a mi kao djeca imali smo tu sreću na jednom bajeru, jednom onako starom kopu gline. To je bilo naše carstvo gdje smo se mi igrali po cijele dane, bez nadzora, bez ugroze, sigurni. Svako je tu razvijao svoje vještine. Normalno, klasika, kauboj, indijanci. Nismo se nikad igrali partizana, ustaša i nečega iz onoga rata. Znači, samo kauboja i indijanaca. To nam je bilo osnovno, ili mačevaoci i tako dalje. Gdje smo mi? Neki su bili bolji, neki su morali glumiti i skvoa, ne, ovoga muške, ali to je bezbrižno djetinjstvo, jedno neopterećeno, gdje smo hodali po polju, znali smo koja je trešnja prva od našeg svećenika kraj crkve, pa smo tamo malo paljetkovali, ko ima u bašti krumpir, ko ima prve mlječice. To je bio naš život, jedan onako
odrastanje i sve je to trajalo do momačkih dana, otkrivanje diskoteka, plesova, gdje smo folklora, malo društveni rad, pa i čak ono vrijeme i ta omladina gdje smo se uključivali zbog televizora koji je bio tamo i u to vrijeme. Mogu si gledati samo dnevnik i spavanje, ali... I u biti, onako, prošlo je to djetinje doba, došlo je do prvih poslova zapošljavanja gdje smo u startu mi bili predodređeni onako nekako zbog tih Borinaca da idemo raditi u Borince. Ili rijetki od nas su i dobivali poslove van tih Borinaca. Borinci je tada bila najveća plantaža, najveća jabuka, plantaža, govorimo zbog gledatelja koji nisu s ovog područja. Fizički poslovi malo teži onako za one sposobnije i jače. Ko se štedio, taj radio nešto drugo i tako. Ja sam nakon toga igrom slučaja i nakon toga odlazak u vojsku, onako i u vojsci onako poprimanje nekog profila, povratak iz vojske i nastavak. Zaposlio sam se preko prijatelja koji je umro u Australiji, jednog jako dobrog prijatelja koji je radio na tenkovima u Đuri Đakovića kao komandir na tenku i zaposlio sam se tamo kao probni vozač nakon vojske tenka M84A pri Đuri Đakoviću u specijalnim vozilima koji je radio za tada bivšu JNA i Vojno-tenčki institut i tu ekipu i tako dalje i tako dalje. Pa naravno i do početka srpskih okupljanja Miloševića, Gazimestana, Kosova dole, njegovih govora. U to vrijeme sam se nalazio baš u Rumi, hotel Ruma u Rumi, opet i centar Nikinci, gdje sam po prvi puta nakon toga terena s povratka iz Nikinaca u hotel Ruma, gdje sam prvi puta vidio šubare, šajkače i kokarde na jednom onako muzičkom događanju gdje je Lepa Brena pjevala hotel Ruma u Rumi. Dakle, i to se nastavilo od tada pa nadalje. Bilo je ti par gostiju koji su ovoga dolazili tako neprikladno obučeni. Normalno, u toj njih folklor i tu polako nastaje zvajanje ekipe iz Slavonskog Broda koje sam ja pripadao. Dočim je srpska strana, Beograd, VTI, TOC, Tehnički opetni centar, mislili su da sam ja njihov zbog Stevo. A tečno sam govorio srpski jer nakon 3 godine, a i brzo sam se prilagođavao, dok nisu shvatili ko sam šta sam i u biti tada su počeli lošiji poslovi i tu već odlazak u prve redarstvenike mog pokojnog brata koji je sa željeznice. Kako se on, kakav je bio, kako se odlučio otići, ipak je bio mlad, ne vjerujem da ga je bilo tko nagovorio. Pa ja to mogu nazvati drugo hrvatsko proljeće. U to vrijeme ja sam doneo jednu kasetu sa hrvatskim pjesmama u selo koja se slušala u autu našega varge jednoga. Kasnije bio zapovjednik u Jarmini domobrana. Ti mladići su slušali tu kasetu, to je nacionalistička hrvatska kaseta, evo zore, evo dana i ostale. I počelo se govoriti o Drugom svjetskom ratu, četnicima, partizanima, ustašama naravno. I kada je bilo potrebno da se prijave u hrvatsku policiju, mogu reći da je iz Jarmine otišlo u prve redarstvenike najviše u autobusu mladića koji su dakle završili u prvim redarstvenicima. Među njima je bio moj brat. On je dao otkaz na željeznici gdje je radio do tada i otišao u prve redarstvenike. Nakon toga Petrinja Glina i Borovo selo, završetak njegovog puta. A njegova smrt i smrt njegovih prijatelja mogu reći da je obilježila moj život od 2.5. pa do danas. Ali i života svih nas koji smo ovdje, koji živimo na ovom prostoru, ali kao što smo uvodno rekli i cijele Hrvatske, s obzirom da je neminovno to bio događaj nakon kojeg je uslijedio Domovinski rat u onom strašnom izdanju kako je bilo. Gospodine Culej,
Idemo sada, rekli smo da ovaj puta govorite malo drugačije o cijelom događaju, budući da ste kroz knjigu Sjeme zla doista došli do puno, puno podataka i dokumenata koji svjedoče o samom događaju. Možemo krenuti, evo, što je prethodilo tome svemu što se dogodilo 2. svibnja? Nakon 2. svibnja, tijekom Domovinskog rata, imao sam prilike razgovarati sa mojim specijalcima. Tu je i Mičić Matija, koji je ranjen u Borovu selu, Klisović i ini drugi, gdje sam slušao njihove priče o tome događaju od toga dana. Jednostavno prikupio masu informacija koje sam si pospremio. Neke u pisanom obliku. Ovdje imam i dokumenat svih četnika iz tog vremena koji su dakle bili u odredima Dušan Silni i drugi od toga dana. Čak imam i... A to je dokument kojeg ste dobili od... iz... temeljem mojega prikupljenja. Dobro, ne morate vi otkriti. I Srbije sam dobio. Dobro. Da, ne morate imao izravan sam suradnike izvor. I u Srbiji. Poznam neke ljude koji su mi slali. Ovo je Miladin Todosijević, četnički vojvoda koji je postao vojvoda nakon Borova sela, dakle koji je već 1.4. mjesec dana prije 2.5. bio u Borovu selu, došao sa svojom jedinicom četničkog Šešeljovcima, Oliver Baret sa Bežanijske kose iz Beograda, čak znam gdje mu je i kuća. Ja sam putovao kroz Srbiju više puta prema Makedoniji u više navrata i puno je tu dokumenata i koje sam dobio i u Šidu, gdje sam glumio da idem u trgovinu, iz njihove knjižare čak, knjižnice gdje sam fotokopirao svašta nešto. Uglavnom, imao sam tu i dokumente i podatke od nekih Srba iz Borova sela sa kojima sam i dan danas u kontaktu, koji su mi te informacije čak i prenijeli, imena, prezimena, događanja. Jedan je čak izrazio želju da bude sa mnom u Borovo selu sada 2.5. i prošle godine nisam udao i ove godine gledao on sigurno ovu emisiju. Neka ne dolazi zbog sebe, ne zbog mene, jer on će biti u opasnosti i dalje. Jer i dalje postoje oni koji ne zaboravljaju. Ne s naše strane, jer mi smo takvi kakvi jesmo, da mu se njegovi ne osvete. Upravo svi dokumenti do koje sam ja došao proslijeđeni su u memorialno-dokumentacijski centar kod Ante Nazora i kod Mate Rupića, njegovog zamjenika, gdje smo ih sve ukomponirali u ovu knjigu. Ovdje imaju i iskazi od mještana Borova sela. Ti iskazi su davani Saveznome SUP-u 1991. godine nakon 2.5. U knjizi su i iskazi naših policajaca koji su bili 2.5. u Borovo selu. Međutim, zbog vremenskog proteka od 30 godina nisam ni jednu njihovu priču htio staviti u knjigu, već sam stavio ono što su govorili u iskazima 2.5. nakon 2.5. Saveznome SUP-u, jer to su najčistiji, najpročišćeniji iskazi, a sve ostalo zbog protoka vremena i zbog raznih potreba i drugih inih medijskih nastupa možemo baciti u pola toga u vodu. Jer iskaz u policiji je najbitniji, a to i svi moramo znati, i onaj prvi iskaz koji se daje, najsvježiji, i tada je najistinitiji, nije patvoren. Dakle, i tu se može jedino napraviti jedna kvalitetna analitika da bi se stvorilo jedno ovako djelo koje može biti istiniti temelj za nešto što je za Hrvatsku veoma bitno, a to je početak sukoba takozvanog građanskog rata, koji u biti nije bio građanski rat, nego je bio jedan perfektno odrađeni udbokomunistički uradak. Dakle, i sa naše i sa njihove strane postoje krivci za događanja od 2.5.
petoga. Da. Ajmo onda ići redom. Već sam vas pitala vezano za ono što je prethodilo i sama ta akcija kako je bila organizirana. Uvijek se spominje štab za obranu Borova Sela na čijem je čelu bio Vukašin Šaškoćanin. Međutim, knjiga donosi i neke druge podatke i informacije. Da bi se govorilo o Borovu Selu, potrebno je reći da je u Borovu Selu ubijeno 12 policajaca, da je ubijeno 20 nesrba iz Borova Sela, da su ubijena 43 zarobljenika nakon pada Vukovara, da je ubijeno troje dovedenih sa drugih područja Republike Hrvatske, da je ubijeno petoro koje je Hrvata ili nesrba koji su dovedeni iz Srbije, ukupno 83. U akciji 2. svibnja i u Borovo selo, podaci za koje se zna ko su ubijeni u Borovo selo. Da je tu i naša mala Martina i njezina baka, isto tako da je umorena. Dobro se zna da je Vukašin Šaškoćanin, koji je kad sinonim Borova sela kad kažete, onda se pojavljuje lik Vukašina Šaškoćanina, njegov mauzolej, koji dan danas stoji, a ja imam i objašnjenje i znam zašto još uvijek stoji u Borovu selu na groblju. Mogu reći samo to, da on nije bio zapovjednik u Borovu selu, nego je on bio postavljen za zapovjednika, koji je nakon te akcije zbog siline i količine naselja koja se dogodila hrvatskim redarstvenicima u Borovu selu, da je on nakon te, oprostite ovoga, zbog da. Fotografije malo je grozomorna. Ovo su snimke koje su... Da. Strašna je, ali ovo su fotografije naših redarstvenika umorenih u Borovu selu. Moj brat je ubijen sa 7 metaka. I da ne pričam dalje. Dakle, nakon akcije u Borovu selu, taj isti Vukašin Šaškoćanin odlazi u Novosadsku televiziju gdje kaže da je ubio 5, ubit će i 500 i Hrvata, ako treba 500 Ustaša. Međutim, njega su oni sami ubili na Dunavu, utopili su ga. To se sve da iščitati iz svjedočenja Borivoja Savića u haškom postupku koji je u knjigi, naravno ovdje. I u ostalom i Borivoje Savić je trebao biti ubijen isto na Dunavu jer je poslan da ide na prepoznavanje, ali pametan čovjek, mudar, budan, upozoren, otišao je na drugo mjesto, ne u donje selo ovoga na Dunavu, nego je otišao na drugo mjesto. Upravo njegovo svjedočenje u Hagu je razotkrilo stvarne nalogodavce. Ja sam cijelo vrijeme progonio Josipa Boljkovca, čak sam ga i napao u Šimunskoj školi na jednom božićnom domjenku specijalne policije, gdje sam mu prišao pred svima i upitao koja je njegova uloga u Borovu selu i predstavio sam se. On je onako unezvjereno rekao da on za taj 2.5. i za događanje nije znao i da on nije naredio ovoga specijalcima da idu u Borovo selo. Kasnije sam saznao da je to bio Slavko Degoricija. Upravo on je potpisao ovoga dokumenat da se ide. Relevantni svjedoci su mi to rekli, kojih nema ovdje u knjigi i koji su to vidjeli. Dakle, ali to je to. Znači, događaj se dogodio, svjedoci su ubijeni. Znači, nakon Borova sela, cijele akcije koja je tekla na način da je s 1. na 2.5.1991. 4 policajca u takozvanoj redovitoj ophodnji koja je iz redovite prešla u neredovitu, gdje su se uputili za sumnjivim vozilom u Borovo selo, gdje su primijetili na izlazu iz Borova sela njihovu zastavu Srbije i gdje su je išli skinuti. Nakon toga otvorena je paljba na njih, gdje su dvojica ranjena i oni su utekli. Neću i njihova imena spominjati. U knjigi su, previše sam ih i eksponirao.
Nakon toga dvojica su zarobljene, odvedene su na Savolju jednu vikendicu gdje su mučeni od strane Milana Marinkovića, koji je osuđen kasnije 3,5 godine, i drugih. I inih prebačeni su u Srbiju, gdje se ova druga dvojica su pobjegla u Osijeku, gdje su u Vukovar, gdje su uzbunili vukovarsku stanicu, načelnike i ostalo, da bi se već u jutarnjim satima pristupilo u pregovore sa Vukašinom Šuškočaninom, koji negira događaj i zarobljavanje dvojice naših policajaca, gdje se već od jutra, dakle, dogovora u policijskoj postaji Vukovar na koji način će se djelovati. U to vrijeme ministar Boljkovac se nalazi u Novom Vinodolskom, u posjetu kod Antuna Tusa, gdje on, kako je rekao, nije imao vezu kriptotelefonom sa predsjednikom, a otišao je na sastanak s Antunom Tusom bez znanja pokojnog predsjednika Hrvatske. Kada on saznaje šta se dogodilo, znači vraća se u Zagreb. U Zagrebu je jedna panika koja je uvjetovala nastanak moje knjige. Ovo je transkript 01-5-09-092 Hrvatskog sabora, do kojega sam došao jer je poznato da sam bio u Hrvatskom saboru, jer je poznato da sam imao pristup informacijama, jer je poznato da mi je pokojni ministar Ivan Vekić, ratni ministar Hrvatske policije, ostavio jako puno dokumenata iz tog vremena. Ovo je zapisnik sa 7. sjednice Vrhovnog državnog vijeća Republike Hrvatske održana 8. lipnja 1991. gdje Stipe Mesić kaže: kažeš da je riješeno Borovo Selo, Josip Boljkovac. Ne, ne, molim, ja sam da bacimo ovo što je riješeno. Banija je riješena, Karlovac je riješen, Kijevo je riješeno, napisano je sve. No Borovo Selo je pri kraju. Za 2 dana, ja se nadam 3, dobit ćete izvještaj i vi i sabor. I svi, izaći ćemo i sa nekim neugodnim stvarima, ali moramo, i ja sam zato i pokušao ovdje reći da ćemo morati sa nekim stvarima obračunati. I Borovo Selo je na pomolu, ali sam zato da se napravi, ako treba sve na jednome mjestu, sav materijal da se objavljuje i da se da zastupnicima sabora, ako treba napraviti i neku knjigu da vidimo što je rješavano. Ta knjiga o Borovo Selu, izvješće saborskim zastupnicima, nije nikada napravljena. Knjiga je ovdje. U mojem aranžmanu, u mojem 30-godišnjem ispitivanju dokumenata, čitanju, razgovorima i ostaloga. Dakle, kada krenemo od akcije u Borovu Selu, mi nemamo kao Hrvatska država, kao Hrvatska policija, kao Hrvatsko pravosuđe, mi nemamo iskaze od ministra Josipa Boljkovca, nemamo iskaze od njegovog zamjenika Slavka Degoricije, nemamo iskaze od pokojnog načelnika osječke policije Rajhla Kira, Josipa Rajhla Kira, nemamo iskaze od načelnika policije Josipa Đaje. Mi nemamo iskaze od zapovjednika jedinice Zvonimira Totara, koji je iz mojega mjesta. Mi nemamo iskaze od zapovjednika Martina Matkovića, koji je bio u centru Borovo Sela, zapovjedao sa specijalcima koji su poginuli. Mi nemamo iskaza od Branka Budića, djelatnika sa službe državne bezbjednosti, koji je upozoravao na sastanku da se u tu akciju ne smije ići, da su tamo doveženi četnici iz Srbije zajedno s ovim našim četnicima i da će tamo se dogoditi krvoproliće. Znači, mi nemamo iskaze od inih drugih. Mi nemamo iskaze od Miroslava Laketića, pomoćnika zapovjednika, službenika državne bezbjednosti. Kasnije ću pročitati sve o njemu jer sam te dokumente dobio prošle godine i ove godine neke. Mi nemamo iskaze u policiji niti od zapovjednika Ivića, generala sadašnjeg zapovjednika antiterorističke jedinice u Borovu Selu,
koji je trebao sa svojim jedinicom ući od strane Dalja iz Osijeka. Mi nemamo druge iskaze koji su veoma bitni za cijelu tu akciju. Nemamo račlambu te akcije. Nemamo analitiku te akcije koju sam ja proveo. Nemamo niz toga što bi se dalo za jedan cjelokupni uvid u ta događanja. Imamo samo ono što je napisano u mojoj knjigi. Mi nemamo pristup u državnim arhivima o tome događanju. Znači, na moj upit u državni arhiv, u hrvatsko pravo, u hrvatske sudove, državni arhiv kaže imamo samo upisnik bez toga predmeta. Predmet se vodio na Osječkom županijskom sudu K97. Tu se navodi Šoškočanin kao drugo okrovljeni. To je ono što se vidi iz upisnika. Cijeli predmet bi trebao biti u Vukovaru. A onda imam iz Vukovara isto tako odgovor vezano za događaj u Borovo selu, pravomoćno je dovršen samo kazneni postupak protiv Milana Marinkovića i nijedan drugi dokumenat vi ne možete pronaći o događanjima od 2.5.1991. u Borovu selu. Nigdje dokumenata nemate, iskaze svjedoka, ni mrtvih, ni živih iz tog vremena. Imate samo priče naših pačenika, policajaca koji su se 2.5. našli u Borovu selu i koji imaju uvid što se događalo u njegovih 50, 10, 100 metara oko njega. Oni vide samo do kapije i od kapije malo do prozora i do crepa od krova. Oni dalje ne vide. Sve dalje ko hoće vidjeti je upravo ovdje. Film koji je snimljen prošle godine u aranžmanu Udruge specijalne policije Krpelj Vinkovci na moju inicijativu. Dakle, po prvi puta u tome filmu je Martin Matković dao svoj iskaz za događanje u Borovo selu. Da bi Martin nastupao u mom filmu, prvo sam mu morao poslati mu knjigu na uvid da je pročita, i to je bio uvjet da on uopće da iskaz u filmu. I nakon što je pročitao knjigu, tek tada je dao intervju za film koji će biti ove godine prikazan. Prikazan je prošle godine. Međutim, ni u Veteranima mira, ni u bilo kojim medijima film o Borovu selu nije mogao dobiti prostora. Ja vam se zahvaljujem ovim putom što ste mi dali priliku da progovorim o tome. Dakle, po prvi puta Martin Matković je dao iskaz, a ovi drugi koji su trebali i bili su dužni dati iskaz, koji su dali ili je nestao, ili ga uopće nisu dali, a oni više nisu tu, oni su u Zagrebu na funkcijama koje su obnašali u MUP-u i ostalim mjestima gdje su napredovali nakon Borova sela, a gdje nisu dali iskaz ni svjedočenje o događanjima iz vremena gdje su bili oni dužni dati taj iskaz. Da bi vam to potkrijepio, ovaj dokumenat se ne nalazi u knjigi. On će biti u knjigu u drugu ediciju kad će biti tiskana kao privitak dodan. Ko je bio Miroslav Lakatić? Zašto je specijalna jedinica antiteroristička iz Osijeka kasnila? Zašto nije ušla u Borovo selo, a mogla je ući? Na svjedočenje i iskaze nekih iz toga vremena dužnosnika i načelnika policije koji su rekli da Osječka specijalna antiteroristička jedinica nije ušla zato što ih je spriječila JNA i pukovnik Lončar. Oni ne govore istinu, da ne kažem lažu. Jer antiteroristička jedinica je došla sat vremena prije Jugoslovenske narodne armije na farmu do Borova sela, znači ni kilometar od Borova sela, a zapovjednik i dozapovjednik Laketić Miroslav su se nalazili iza džipa na izlazu iz Dalja. Po svjedočenju moga prijatelja, a tadašnjeg specijalca Stileta iz Osijeka, koji je bio tamo i koji ih je vidio i koji u filmu progovara o tome. Što dokumenti govore? Dokumenat govori ko je bio Miroslav Laketić, dokumenat koji povezuje i Mustača, i Perkovića, i cijelu udbašku strukturu tadašnjeg vremena. To sve ima u knjizi? I na našoj, i na njihovoj strani. To će doći kao privitak. Jer ovaj dokumenat sam dobio
poštovane, zahtjevom za pružanje informacije o bivšem djelatniku MUP-a Miroslavu Laketiću, koji dostavljamo u prilogu naše ministarstvo, se obratila Udruga specijalne policije iz Domovinskog rata RH, s obzirom da imenovani od 30.6.88. godine nije djelatnik ministarstva u sjedištu, već PU Osječko-baranjske, u kojoj se slijedom toga nalazi i njegov osobni očevidnik s pripadajućom dokumentacijom, uput dostavljeno na nadležno postupanje. Znači, gospodin Laketić, djelatnik službe državne bezbednosti, je poslan 88. godine još u Osijek. Znači, 15.6.88. Laketić rješenje dobiva, završava školu u Zagrebu i šalju ga u Osijek. 18.2.91. tri mjeseca, dakle, manje prije 2.5. rješenje je Laketić Miroslav, Srbin, rođen 28.11.65. rođen u Radićima, općina Skender Vakuf, djelatnik Ministarstva unutarnjih poslova Policijske uprave Osijek, u zvanju milicioner, sa danom 6.2. privremeno se raspoređuje na radno mjesto pripadnik specijalnog odjeljenja u antiterorističkoj jedinici, za koje je utvrđeno zvanje viši milicioner do mlađi milicioner. On kao mlađi milicioner dolazi na radno mjesto u specijalnu antiterorističku jedinicu. Već 16.5. znači ni dva mjeseca, on postaje, dobio još jedno rješenje, sa danom 10.3.1991. A opa, vraćam se. Znači, za mjesec dana, greška, lapsus, za mjesec dana on dobiva novo radno mjesto, ministarstvo unutarnjih poslova, Policijska uprava Osijek, na radno mjesto pomoćnika zapovjednika posebne jedinice policije, za koje je utvrđeno zvanje viši inspektor ili samostalni inspektor. Znači, to je mjesec dana. U mjesec dana on postaje pomoćnik zapovjednika. Dolazi 2.5. Miroslav Laketić se nalazi na našoj strani iza džipa kod Dalja sa zadaćom da sprečava sa patrolnim čamcima ulazak četnika iz Dalja i iz Srbije u Borovo Selo. On svoju zadaću ne odrađuje, on tada nestaje. Miroslava Laketića ima dvojnu ulogu? Nema. On je već otišao 3.5. u Borovo Selo, gdje je sa četnicima bio. Tada dolazi savezni SUP iz Beograda, iz Srbije. U Vinkovcima je povodom toga slučaja. Znači, ja upućujem pismo PU Osječko-baranjske, sektor pravnih, finansijskih i tehničkih poslova. Sukladno vašem dopisu, broj taj, izvješćujemo vas da smo izvršili uvid u naše evidencije koje imamo iz tog vremena, a to su dnevni rasporedi rada u kojim je razvidno da je Miroslav Laketić zadnji puta se vodio evidencije raspored rada 8.9.1991. u noćnoj smjeni, gdje nije uopće bio, nego ga je neko samo uveo da je bio. Ga niko nije vidio nakon 2.5. On više nije bio u antiterorističkoj jedinici. Hvala Bogu, barem ja znam, jer to su sve moji prijatelji iz rata, iz antiterorističke, zajedno sa Stiletom. Znači, on je bio tu 28.6.1991. Pratite slijed. Novo rješenje. 1.7.1991. godine u Ministarstvu unutarnjih poslova Policijske uprave Osijek, na radnom mjestu operativni radnik, vođa sektora u policijskoj stanici za kontrolu i regulaciju prometa, za koje je utvrđeno zvanje inspektor prve klase ili inspektor. Znači, 1.7. ga unapređuju, a on već 15.7. 14 dana daje sporazumni otkaz zbog privatnih razloga i dobiva novo rješenje. Nakon toga on opet u Borovo Selo, Vukovar pada, Laketić Miroslav je u službi državne bezbednosti, kasnije bije u Borovo Selu do kraja mirne reintegracije, eno ga u Srbiji. Šta se je dogodilo u MUP-u? Ko je organizirao da Miroslav Laketić kao mlađi milicioner dođe u Osijek da tamo odradi kroz svoje napredovanje nečijom rukom koja potpisuje njegova rješenja i njegove performanse, ga dovede
do višeg inspektora, inspektora i do mirovine, kasnije uprima i našu mirovinu sada, čovjek koji je 2.5. svoju zadaću u Borovu selu odradio, kao i drugi koji su odradili. I to se nikada ne bi saznalo da nisam u slučajnom razgovoru došao do njegovog imena i prezimena u kojemu nikada mi niko ništa nije govorio. Gospodine Culej, knjiga je vani, ovaj događaj koji ste sad opisali i osobu nema, rekli ste da će to biti dodatak. S obzirom da je knjiga evo pisana recenzijom povjesničara i sve ostalo i da je vezana na Hrvatski dokumentacijski centar, kakve su reakcije? Je li bilo oni koji su došli i rekli ne, ovo nije točno, to nije bilo tako? Ja sam putem Facebooka pozvao sve one koji su pročitali moju knjigu. Neka je negiraju, neka me isprave, neka dopune. Niko se nije javio. Ova knjiga je tabu tema u hrvatskom društvu. Ona je tabu tema i onima, među onima i koji su bili tamo. Među onima koji su i u ovome studiju puno puta pričali o događajima iz Borovoga sela. Ja ću reći, u svakom ratu imamo junake, heroje, izdajice, imamo ratne profitere, imamo i zločince. Mi iz ove akcije, mi nemamo heroje, mogu slobodno reći da je tu Martin Matković i Franjo Čopčić su heroji. Mogu reći da su pozitivci i onaj pukovnik Lončar koji je naše specijalce izvukao iz Borova sela. Kao što je on i ujedno i negativac koji je pucao posječkoj jedinici. Imamo izdajice, ljude hrvatskog društva koji uživaju benefite, koji su organizirali sa Čekušu i koji su poslali naše specijalce, koji su odradili to. Imamo i žrtve, 12 redarstvenika i sve one koji su ranjeni. Imamo sintagmu zločina koji je počinjen u Borovu selu. Imamo, dakle, Vukašina Šoškočanina, opjevanog zločinca kojega su oni sami ubili za ono što su oni organizirali. Imamo i one zločince koji su, dakle, stolovali u Borovu selu kao komandanti štaba teritorijalne obrane Borova sela. Među njima je i Radenko Alavanja, kojega je hrvatsko pravosuđe i Vrhovni sud oslobodili zapovjedne odgovornosti za zločine počinjene u Borovu selu na od 83 i drugih. Dakle, on je oslobođen u odsutnosti. Imamo i ine druge koji su nagrađeni za svoje zločine u hrvatskom društvu, gdje se čak i radni staž priznaje. Imamo i one koji primaju mirovine za zločine koje su počinili u hrvatskom društvu. Imamo policajce, zločince, kao što je i Miroslav Laketić, koji su nagrađeni mirovinama i koji su minornom integracijom kasnije prešli u naš sustav Ministarstva unutarnjih poslova, gdje su kao policajci bili dužni dati iskaze za ono što znaju. Niko ih nije ni pitao šta znate. Imate masu naših stradalnika koji nikada svoje iskaze nisu dali za zločine kojima su svjedoci ili zločine koje iskaze su dali, a smrt ih je prije stigla nego što su ispitani i do suda došli da bi to ovjekovečili. Dakle, u Hrvatskoj je tabu tema su zločini srpske nacionalne manjine, četničkih pokreta i inih drugih nad domicilnim hrvatskim narodom. Ako vi za sve ove zločine imate samo ovu knjigu gdje je obrađeno Borovo selo kompletno i knjiga se zove Sjeme zla Borovo selo 2. svibnja 1991. godine. Upravo to sjeme zla koje i dan danas klija, ono će u svojoj budućnosti kad tad ponovo proklijati, a hrvatsko društvo neće biti upozoreno u ovakome obliku. Istinu treba govoriti na onaj pravi istinski način. U Hrvatskom saboru tijekom 4,5 godine ja sam dao niz iskaza, a znate kako sam završio? Završio sam poziv svjedoku zbog kaznenog djela 278 stavak 1 i 3 kaže falsificiranje, krivotvorenje isprave. Prije 5 godina, zašto me niste nastavili ispitivati? Kako ja to falsificiram dokumente? Pa vi meni sami su mi poslali dokumente
koje su potpisivali oni i drugi. To vam je moj put. Dobio sam 150.000 kuna platiti za autorska prava Srbinu iz Beograda, Srđanu Iliću, za slike koje sam dobio iz Vukovara. Srećom sam to riješio na moj način i zahvaljujući Valdecu, novinaru koji mi je pomogao da dođem do toga, novinar koji je povukao zahtjev preko naše ovoga, kako se zove, za autorska prava službe društva, što je naš bivši predsjednik Josipović jako dobro odradio za naplatu potraživanja istinitih podataka. Dakle, za sve ono što sam radio, podnio sam 57 kaznenih prijava protiv ratnih zločinaca Borova Sela i inih drugih. Od njih 57 mogu reći da mi u svim slučajima pomogao samo Tomislav Karamarko. Temeljem njegovog angažmana je Milan Marinković zatvoren i odslužio 3,5 godine u zatvoru, i Dragan Rakanović koji je ove godine zatvoren u Irskoj, protiv kojega sam podneo kaznenu prijavu 2013. godine, ima i slučaj u knjigi naveden. Da. Kratko ćemo napraviti pauzu za reklame, a onda ćemo dati zaključak s obzirom da doista nam vrijeme brzo leti. Poštovani gledatelji, evo za koji trenutak smo opet zajedno. Vina uz sve što volite. Iločki podrumi. Izrađena od aluminija renomiranih svjetskih proizvođača, Euterm aluminijska vrata su nepogrešivi spoj vrhunske kvalitete i modernog dizajna. Euterm. Za lovačke zanimacije i gastronomske uživancije, lovački i planinarski domovi Hrvatskih šuma. Poštovani gledatelji Presice, emisiju ovoga tjedna posvetili smo događaju u Borovu Selu od 2. svibnja 1991. godine, kada je nažalost mučki ubijeno 12 naših mladih redarstvenika. Vaš i naš gost je Stevo Culej, koji se ne samo kao sudionik Domovinskog rata i brat ubijenog redarstvenika Josipa, nego evo i kao jedan od aktera svega toga potrudio prikupiti u knjizi doista onako jedan dobar dio dokumentacije koja svjedoči o svemu tome. Gospodine Culej, pustila sam vas, govorili ste na temelju svega onoga što ste proživljavali i prikupljali sve ove godine. Knjiga Sjeme zla donosi doista puno toga što je dokumentirano i što može svjedočiti o ovome događaju, ali i o činjenici da zločini još uvijek nisu, da oni koji su počinili zločine nisu odgovarali. Kao inače, posle svakoga rata neki se vesele, neki tuguju, neki se povuku u sebe, neki žive s time cijeli svoj život. Svaki rat ne donosi ništa dobro nikome, niti jednoj strani. Možete li vi sad govoriti nekim mirnim tonom? Ne morate. Je li sazralo u vama sve ono što se događalo da je taj suživot ovdje neminovan? Pa nakon svih ratova opet će doći do nekog, nazovi, boljeg ili lošijeg odnosa u zajednici, ovisno o onima koji žive u toj zajednici. Da li će neko samo šutiti, prešućivati ono što je počinjeno? Na koji način će oni koji su oštećeni nastupati, govoriti o tome, tražeći pravdu, tražeći krivicu u nekomu drugome? Ja mogu reći da sam odstrašćen od svih mojih
dosadašnjih načina impulzivnih i svega, nakon razgovora koje sam obavio sa nekim ljudima i s one strane, nakon što sam i sa naše strane obavio niz razgovora, nakon mojih spoznaja o svemu što se događalo, ja mogu reći da sam ja jedan drugi čovjek, ali ne odustajem od potrage za istinom, ne odustajem od kažnjavanja zločinaca, od procesuiranja krivaca za ono što nam se dogodilo. Jer u svakome ratu, kakav god on bio, postoje ljudi i postoje oni koji to nisu. Ja sam možda imao sreću da sam se našao sa drugima u jednoj časnoj jedinici specijalne policije pod zapovjedništvom generala Markača, dakle gdje smo bili u časnoj misiji oslobađanja Hrvatske države i gdje se ovakovi zločini nisu mogli događati. Dakle, nama ostaje samo to da čekamo kada će s one strane njihove tih ljudi koji žive u takozvanom suživotu sa nama, kada će se probuditi savjest kao onoga Srbina koji je sa mnom htio da bude 2.5. u Borovu selu, koji će progovoriti, posut se pepelom i reći, čujte, ja nisam kriv, ali mogu reći što se dogodilo. I mogu reći, neka kažu, gdje su tijela, gdje su kosti naših nestalih, jer to mi je veoma bitno u životu, jer još uvijek tražim svoje prijatelje i ne mogu da ih ne spomenem. Pola tijela mojega kuma Zvonka Bana i cijelo tijelo mojega Đukića Ilije iz Soljana, i moram reći i to da sam radio zadnje 4 godine u uredu za nestale, sektor Istok, upravo na potragama za nestalima. S obzirom da je emisija i na kraju i brzo prođe i da ovom emisijom odajemo pijetet prema 12 redarstvenika, mi ćemo sada, evo, ja mogu imena njihova pročitati radi, kako smo već rekli, ne samo spomena na njih, nego prije svega onih koji dolaze u naše društvo. Dakle, to su Stipe Bošnjak, Anton Grbavac, Josip Culej, Mladen Šarić, Zdenko Perica, Zoran Grašić, Ivica Vučić, Luka Crnković, Marinko Petrušić, Janko Čović, Željko Hrala i Mladen Čatić. Sve jedno je, koga smo pročitali prvoga, koga zadnjeg, njihova žrtva je, evo, doista bila prva žrtva, je prva kolektivna i tako, naravno, znamo od Josipa Jovića nadalje, ali evo, takva jedna velika žrtva za domovinu. Gospodine Culej, vaše završno. Neka njihova kolektivna žrtva koju su podnijeli za naše živote neka doprinese boljitkom za sve Hrvatice, Hrvate i za sve one dobre ljude koji žive oko nas, koji su dobri i koje vole ovu državu i svoje susjede. Sa željom da ova knjiga Sjeme zla, kako ste vi rekli, doista ne bude na način da to zlo bilo kada više proklija. Neka sam naziv Sjeme zla i ono što se nalazi u toj knjigi bude upozorenje. Ostanimo budni, ne dajmo se zavarati i dalje što ide uz to. Hvala lijepa. Želim, evo, da doista knjiga pisana na način kako je ova doprinese rasvjetljenju događaja i kažnjavanju onih koji su krivci za to. Želim vam uspjeha u daljem radu na način da, evo, ona stvarno bude na dobrobit ljudi koji žive na ovom prostoru, bez obzira na nacionalnost, naravno. Hvala vam. Hvala vama, poštovani gledatelji, što ste još jednom bili s nama u ovoj emisiji. Pozivamo vas i sljedećeg tjedna. Budite s nama ponovno. Do tada lijep vam pozdrav i poštovanje.